Nakon što su liječnici zaprijetili da od sljedećeg mjeseca više neće pisati ispričnice za djecu koju nisu pregledali, Ministarstvo obrazovanja poručuje da to neće ni biti potrebno. Školama će poslati dodatna pojašnjenja. Amela Čilić. Djeca će biti opravdana, a liječnici neće biti zatrpani birokracijom. Roditelji školske djece moći će opravdati izostanak s nastave u trajanju od 3 dana, ali samo ako na vrijeme obavijeste razrednika da im je dijete bolesno. Za Ljerku je to veliko olakšanje. Da, trebalo bi imati povjerenja. U nas prvenstveno da. Liječnici pak neće morati pisati ispričnice za lakše bolesti zbog kojih je roditelj odlučio sam na 3 dana njegovati dijete kod kuće. Postoje samo izlječive bolesti koje traju 1, 2, 3 dana, gdje je bitno da roditelj bude uz dijete. Nije potrebno pregled ili liječenje u našim ordinacijama i za to svakako škola mora povjerovati roditelju da je dijete bilo bolesno i da ga je njegovalo. A svaki će ga roditelj, računa se, bude li mu dijete bolesno dulje od 3 dana i onako odvesti liječniku, pa onda dobiti ispričnicu. Ne želimo ni mi da nam se dogodi da nam koncem mjeseca dijete dođe sa popisom da nije bio u školi 1., 2., pa 5. i 7. Bitno je da roditelj pravovremeno obavijesti svog razrednika. Tako nalaže i sadašnji pravilnik, tvrde u ministarstvu, pojašnjavajući članak iz pravilnika o kriterijima za izricanje pedagoških mjera. No kažu, nesporazum je nastao jer su ga neke škole pogrešno tumačile, pa će im uputiti jasniji naputak. Jasno je što piše, ali izgleda kad se primjenjuje to što piše, različite primjene, ministarstvo će zbog toga uputiti jedan naputak i zamolit će škole da do donošenja izmjena i dopuna pravilnika se drže tog naputka. Jer naputak će vrijediti samo do donošenja izmijenjenog pravilnika, koji će, kako neslužbeno doznajemo u Ministarstvu zdravlja, roditeljima omogućiti pravdanje i 5-dnevnog izostanka iz škole.